Deseto kolo BH Telekom Premier Lige obilježit će derbi u Sarajevu, u kojem drugoplasirana momčad prvenstva Željezničar dočekuje aktualnog prvaka i vodeću momčad prvenstva Hrvatski športski klub Zrinski. Plemići imaju 5 bodova prednosti u odnosu na svog sljedećeg protivnika. Bodovna prednost koju plemići nose u glavni grad Bosne i Hercegovine nije zanemariva, ali, unatoč tome, trener Slišković je istaknuo da je njegova momčad psihološki spremna da napravi još jedan iskorak. Ono što je najvažnije, mislim da malo pomalo dolazimo na to da ne smije niti ima neke velike razlike kada igraš kući i vani. I da su igrači počeli da shvaćaju da samo kvaliteta, htjenje i volja ti donosi rezultat bez obzira da li gostao u Vitezu ili igrao protiv Krupe u Mostaru. Tako će biti, vjerujem, i na Grbavici. Eventualnom pobjedom, aktualni prvaci bi prednost povećali na 8 bodova u odnosu na Željezničar, kojeg u ovom trenutku vide kao najozbiljnijeg konkurenta u borbi za naslov. Sigurno da je taj psihološki pritisak na njihovim leđima, ali isto tako sam mišljenja da oni imaju kvalitetu i da su tako psihološki spremni da će izdržati taj pritisak, odnosno da će utakmicu ući maksimalno agresivno, maksimalno pokušati kvalitetno da odigraju. I s druge strane, kažem, čekat će i protivnik koji će im odgovoriti na taj način. Na pitanje kakvu utakmicu očekuje u Sarajevu, trener Slišković je odgovorio. S obzirom da se radi o Željezničaru koji ne zna, ja vjerujem, ni igrati drugačije nego ofanzivno i na pobjedu, moglo bi se desiti da bude jedna kvalitetna utakmica, jer sigurno s naše strane će biti otvorena za gol više, što se kaže. Derbi susret 10. kola BH Telekom Premier Lige između Željezničara i Zrinskog igra se 30. rujna s početkom u 20 sati.